čestitam svim građankama i građanima Republike Hrvatske Dan državnosti. 30. svibnja 1990. godine je datum koji mnogi još pamte do onih zadnjih detalja na koji način je konstituiran po prvi puta višestranački Hrvatski sabor i što je od tog datuma se dalje događalo u Republici Hrvatskoj, na koji način je isto tako vraćena hrvatska sloboda, svaki pedalj hrvatskog teritorija, što je značilo Hrvatska vojska u tom momentu, hrvatski branitelji, i danas, iako oni imaju svoju resornu kuću, resorno ministarstvo hrvatskih branitelja, isto tako oni izražavaju želju, potrebu za saznanjima, informacijama na koji način se razvija hrvatska vojska, što će se modernizirati, što će se opremiti, isto tako stavlja se u fokus hrvatski vojnik upravo kao onaj ključ na čemu je stvorena hrvatska vojska u onim najtežim momentima stvaranja hrvatske države, kada znamo da je neprijatelj bio brojni, tehnički opremljeni, ali upravo taj hrvatski čovjek, hrvatski vojnik je bio nukleus cijele priče. Kao takvi smo i danas prepoznati u svim međunarodnim vježbama, operacijama, misijama, iako smo opremljeni danas sa hrvatskim proizvodima, hrvatskom puškom, hrvatskom kacigom, hrvatskom modelom, hrvatskom čizmom, i dalje u suradnji sa partnerima razmišljamo o razvoju svih grana. Prije svega stavit ćemo naglasak na ostvarivanje NATO cilja razvoja srednje pješačke brigade. S tim ciljem smo išli u realizaciju Vredlija i također najavljujemo razvoj daljnjih nabavke oklopnih vozila Patrije, koji će biti opremljeni sa duo stanicama, ali isto tako svih ostalih elemenata koji su nam potrebni, čak i koje smo vidjeli poslije onoga 10. ožujka kada je pao dron na Jarun, da prijeko potreban PZO kratkoga i srednjega dometa, ali isto tako i razvoj daljnjih radarskih sustava i svega onoga što će se naći uskoro i u dugoročnom planu razvoja, koji će doći uskoro i na Vladu zajedno sa svim ostalim zakonskim okvirima koji su potrebni kako bi se taj dokument provodio. I danas čestitam Dan državnosti svim Hrvaticama i Hrvatima, svim građanima Republike Hrvatske. Raduje me da smo danas, iako imamo loše vrijeme, ali ipak smo omogućili kroz prikaz taktičko-tehničke opreme Hrvatske vojske, policije, Ministarstva hrvatskih branitelja i braniteljskih zadruga dio sposobnosti opreme koja je u posjedu Hrvatske vojske i policije. Evo, nazočili smo i popratili i jedan segment sposobnosti naših pripadnika specijalnih snaga. Vjerujem da su naši građani koji su danas unatoč ovom lošem vremenu došli ovdje na Jarun sretni sa svim onim što mogu vidjeti ovdje. U svakoj novoj prigodi od obljetnice do obljetnice mogu vidjeti i nova sredstva koja nabavljamo, a sve sa ciljem kako bi podizali sposobnosti Hrvatske vojske. Važan je ovo dan za hrvatski narod, za hrvatsku državu. Sve težnje kroz povijest, sve žrtve koje smo kao narod podnijeli, sažete su u ovaj dan, dan državnosti. I jako je važno da na dostojanstven način obilježavamo ovaj dan, a posebno u znak sjećanja i zahvale svima onima koji su svoje živote ugradili u temelje samostalne i suverene Republike Hrvatske, našeg prvog predsjednika doktora Franje Tuđmana, svih hrvatskih branitelja, svih ljudi koji su dali nemjerljiv doprinos kako bi danas imali slobodu.